U okviru manifestacije Brčansko ljeto, Savski cvijet 2022 organizovan je 22. međunarodna likovna kolonija Sava. Umjetnici iz BiH, Hrvatske, Srbije i Crne Gore imali su priliku da stvaraju u prostorijama gradske vijećnice. Taj ambijent same gradske vijećnice s obzirom na istoriju ove građevine jeste nešto što posebno privlači umjetnike i daje im dodatnu dozu inspiracije. Samo njihovo stvaralaštvo nije tematski ograničeno, dakle oni imaju tu slobodu da stvaraju u skladu sa svojim poetikama i onim čime se inače bave. Vrlo je šarolik sam taj likovni umjetnički izraz, zastupljene su različite tehnike, različiti pristupi i ono po čemu je kolonija također ne samo ova nego i svaka druga značajna jeste upravo razmjena umjetničkih mišljenja i negdje analiza pozicije umjetnika u današnjem društvu. Umjetnici ističu da svake godine sa zadovoljstvom dolaze u Brčko jer, kako kažu, grad i uslovi za rad su predivni. Jako je lijepo biti učesnik ove likovne kolonije. Uslovi su predivni, uslovi za rad također. Što se tiče mog rada i onoga što ja radim i ostavljam u Brčkom, to su uglavnom teme koje se bave malo mitologijom, malo ženskim figurama. Zadatih tema nema, svi svoju umjetnost nosimo u sebi, dobijamo punu slobodu za svoj umjetnički izražaj i to je najbolji način i u stvari od toga svi dobijamo najviše i mi i zadovoljstvo kad radimo, a i galerija koja u svoj fundus dobija dobra umjetnička djela. Uvijek je lepo kada poziv od organizatora dođe u neko vrijeme kada imam priliku i mogućnosti da odvojim nekoliko dana, kao što je sad slučaj. Prvi put sam i u Brčkom i prvi put sam na koloniji, jako sam čula da je zaista ovdje neka tradicija održavanja kolonija prilično dugačka. Pošto je za mozaik jako kratko vrijeme za rad i izradu, ja sam odlučila da ove godine to bude crtež iz neke moje kolekcije i mago, tih nekih insekata koje radim sa tim nekim prepoznatljivim motivima u pikselima koji, eto da kažem, malo kači na neku našu tradiciju, ali i spajaju taj moderni svijet, tako da će to biti, Bogu hvala, eto da kažem, ono u kolekciji Brčkog. Nakon završetka likovne kolonije, umjetnička galerija postaće bogatija za 20 umjetničkih dijela, slika, skulptura i crteža.